require flexibility for evening for Mr. Bojo Deramia and Lucy Basso. Hvala, Pero. Dobrodošli svi na ovaj 26. festu Svetog Vlaha u Los Angelesu. Welcome to the 26th annual St. Blaise Festival here in Los Angeles. 2017 marks 1,045 years of continual celebrations of Sveti Vlaho in our beloved city, Dubrovnik. Like many of you here, I have family and friends who celebrated St. Blaise Day in the old town of Dubrovnik yesterday. My cousin, Tomislav Lahutin, our formal consulate, sends his well wishes to us in Los Angeles from the old country. Moj rođak Tomov Lahutin, naš bivši konsul, je dao čast za nas u Los Angelesu. Svim štovateljima Svetog Vlaha želim život i pobjedu. Mir i obje našem presvjetnom gradu. Da ga Bog sačuva i održi mnogo ljeta na moru i na kopnu. Svima vama neka Sveti Vlaho učini ono famozno čudo od čudesa. Živio Sveti Vlaho! Dobra večer svima i hvala vam što ste došli na ovu svečanu proslavu Svetoga Vlaha. Ja sam Luce Baso, rođena sam u Watsonvilleu, ali su mi roditelji iz Konavala, čačem iz Dunava, a mama iz Grude. Od 96. godine imala sam mogućnost i posjetiti našu domovinu, pogotovo Konavle i Dubrovnik. Moji su uvijek bili ponosni, govorili odakle su, tako sam i ja postala vrlo ponosna na moju konavolsku krv i korijene. Moje dvije predivne babe Luce Basur, koja je živjela s nama do njezinih 90 godina kada je umrla, i baba Nikica Bratoš, koja je živjela na Grudi, su vazda govorile o njihove mladosti, običajima koji su vezani za Svetoga Vlaha, uključujući i ovu predivnu našu konavosku nošnju koja večeras me krasi. Baba Nikica godinu dana prije nego što je umrla me vidjela prvi put u konavojskoj nošnji. I ona me naučila kako je obuć i kako se upravo oblači. Moja baba Luce bi nam pričala kako kad je bila mala, obukla bi se i išli bi iz Dunava, koje, što je bilo rijetko, ali Sveti Vlaho je prizvao. Moja mama Jelka je također sudjelovala na fešti Svetoga Vlaha kad bi predstavila svoju grudu na procesiji Prospredunu. Ovi trenuci, ove priče, ovi običaji su razlog zašto ja također nosim ovu nošnju i dolazim na ovu svečanu proslavu. Iako nijesmo u Dubrovniku, ni u Konavlima, ni u Hrvatskoj, nek se slavi gdje je bilo, samo da se slavi. Da se skupimo svi zajedno i pokazujemo našu ljubav prema našoj zemlji, našoj tradiciji i običajima. I ja prema svojim babama, sa svojim roditeljima, zbog koji danas znam to sve cijeniti i poštovati još više. Hvala svima, Sveti Vlaho, čuvaj nas.